paket mjera koji imaju za cilj ublažiti rast cijena energenata za naše građane i za naše gospodarstvo. Riječ je o paketu vrijednom 5 milijardi kuna, podsjećam još jednom. Također, razgovarali smo i o situaciji u Ukrajini, o nastavku ruske agresije na Ukrajinu i sve ono što ta situacija nosi i za sam ukrajinski narod, ali isto tako i za Europu, pa i za Hrvatsku. Što se tiče posljedica, njih vidimo u nekoliko segmenata. Prva je da je došlo do velike izbjegličke krize koja će nedvojbeno rasti, već u ovom trenutku 2,8 milijuna Ukrajinaca napustilo svoju zemlju, većina njih se nalazi u susjednim zemljama, članicama Europske unije, uz Moldavu također, pa i Srbiju koje nisu u Europskoj uniji. Danas je već 6300 Ukrajinaca ukupno gledano u proteklih dva tjedna došlo u Hrvatsku. Mi smo održali jutro sastanak sa međuresornom skupinom koju vodi potpredsjednik Božinović i sagledali sve aspekte u vezi prihvata izbjeglica, u vezi mogućnosti da se dio njih uključuje na tržište rada bez nekih većih formalnosti, u vezi zdravstvene zaštite, u vezi omogućavanja djeci, jer jako je puno djece, više od 40% pristiglih su djeca, da se uključe postupno i u predškolske ustanove, isto tako i u školske i obrazovne ustanove. I to ćemo nastaviti intenzivno raditi u koordinaciji s civilnom zaštitom, Crvenim križom, svim resorima i predstavnicima ukrajinske zajednice u Hrvatskoj. Također, razgovarali smo i o ovom najozbiljnijem problemu, a to je pad ovoga drona, vojnog drona ili rakete, ako želite, koji se dogodi u četvrtak navečer, gdje smo danas održali sastanak sa svim nadležnim tijelima u Republici Hrvatskoj koje zajednički provode i izvide i istragu o tome što se dogodilo, dakle od državnog odvjetništva, vojne policije, drugih sastavnica Hrvatske vojske, policije, obavještajnih sustava. Dobili smo prve inicijalne informacije o tome o kakvom se vrstu vojnog drona radi. I kako bismo informirali javnost, želim reći da, točno je, ovo što je u najširem i nekakvom kontekstu okvirnom kazao ministar Banožić, na toj letjelici bio eksploziv, dakle, bila je neka vrsta bombe, otkriće se točno koja, sve ovo što smo čuli u eteru, da nije, da kako je moguće i tako dalje, koje su brojni stručnjaci koji nemaju veze sa institucijama koje su neposredno radile na utvrđivanju činjenica do sada objavljivali krivo. Ono što je točno da je na njoj bilo eksploziva. Ono što je dobro da se nije dogodila nikakva teža posljedica, to jest da nije bilo žrtava, niti je bilo poginulih, niti je bilo ranjenih. Ono što možemo u svakom slučaju u ovom trenutku konstatirati da temeljem daljnjeg tijeka koji će biti ove istrage, da utvrdimo prvo ko je taj ko je i na koji način lansirao takav projektil prema Hrvatskoj, da li je riječ o slučajnom lansiranju, da li je riječ o pogrešci, da li je riječ o sabotaži, da li je riječ o namjeri. To su sve pitanja na koje u ovom trenutku nemamo odgovor, a tražimo ih i zajedno sa našim partnerima i saveznicima, sa drugim zemljama koje su preko svog teritorija, dakle kroz njihov zračni prostor, je ova letjelica prošla i na kraju završila u Zagrebu u Jadranskoj ulici.